što se događa u DP-u na neki čisti način može se odraziti na vladu, odnosno na koaliciju. Danas imamo koalicijski partner Hrebak, kaže i jedna i druga strana DP-a sigurno će htjeti biti u vladi. Kako vi to vidite? Hoćete li vi moći surađivati i eventualno s drugom stranom, govori gospodin Vladić, ako zaista preuzme stranu? Što se tiče podrške vladi, ja sam u kontaktu i sa gospodinom Penavom, što je normalno, dakle on je predsjednik stranke i dio je svih naših sastanaka u parlamentarnoj većini. Ja sam razgovarao i sa gospodinom Varaždićem i jedan i drugi vrlo su čvrsti, decidirani u podršci radu vlade, sudjelovanju u parlamentarnoj većini i to je za nas najbitnije. Njihove unutarnje procese, unutar stranačke izbore, kao što ste vidjeli, nitko iz Hrvatske demokratske zajednice se nije miješao, niti će se miješati. Ali teoretski može doći da...